su večeras s nama da zajedno proslavimo naš 50. rođendan, a to su orkestri iz Travnika, Zenice, Kaknja, Livna, Mostara, Trbižata i orkestar Oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Hvala vam što ste večeras s nama. Pozdravljamo vjerske velikodostojnike i političke predstavnike na svim razinama vlasti. No, večeras nam je jedna posjeta ipak ukazala veliku čast, i to izaslanstvo Središnjeg državnog ureda za Hrvate izvan Republike Hrvatske. S nama su večeras, možemo reći, naša prijateljica Žana Čorić i gospodin Ivan Zeba. Hvala vam što ste s nama i uz nas. Ipak, složit ćete se, draga publiku, kako večeras najveći i najposebniji pozdrav trebamo uputiti članovima Limene glazbe Lašva Nova Bila. I to, tako. Pozdravljamo aktualne članove koji sjede ovdje večeras pred nama u svojim crvenim odorama, jednako kao i sve nas koji smo nekad bili članovi orkestra Limene glazbe Lašva Nova Bila. Sretan nam 50. rođendan! Dobra večer, dobri ljudi. Pozdrav upućujem vama od glazbenica i glazbenika naše i vaše Limene glazbe Lašva Nova Bila. Pridružujem se već navedenim pozdravima dobrodošlici. Kada čovjek dobije dar, slijedi zahvala na daru. Zato ću ovaj govor nazvati govor zahvale. U prvom redu zahvaljujem se ljudima koji više nisu među nama, a to su umrli i poginuli članovi Limene glazbe, kao i njihovim obiteljima. Zahvaljujem se ljudima koji su donijeli Limenu glazbu na dar Novoj Biloj, što je ta ideja pala na plodno tlo i rezultirala je 50. godišnjim uspješnim djelovanjem. Zahvaljujem se nastavnicima i profesorima koji su nas učili i naučili da čitamo jedinstveno glazbeno pismo razumljivo svima na svijetu. Zahvala glazbenicama i glazbenicima, kao i njihovim roditeljima, što smo zajedno doprinili opstojnosti ove glazbe. Zahvala gospodin Anti Spajiću, Mirku Batinću i Frzoranu Ivančiću, koji su 1994. godine prepoznali projekat Dragana Đide i ponovo pokretanje Limene glazbe. Hvala političkoj, izvršnoj i zakonodavnoj vlasti općine Travnik na konstantnoj potpori u radu našega orkestra. Hvala lokalnoj zajednici, kao i našim poduzetnicima koji podupiru rad Limene glazbe, s čime jačamo međusobno povjerenje. Hvala osnovnoj i srednjoj školi Jakova Gotovca Novi Travnik, kao i osnovnoj školi Nova Bila, koji su rasadnik iz kojih crpimo naše članove. Hvala Josipu Popoviću, našem dirigentu, koji svoje veliko znanje prenosi na mlade glazbenike. Iznimno smo ponosni što je jedan takav vrsni glazbeni pedagog svojom stručnošću i radom podigao kvalitetu našega orkestra. Zapisano je: tamo gdje nema kulture, nema ni napretka. Veliko hvala tebi, Dragane Đido, koji se na temelju Limene glazbe napravio tvornicu kulture koji se zove danas Hrvatski kulturni centar Nova Bila, koji je veliki dar Novoj Biloj i njenim budućim generacijama. Ono o čemu si prije 30 godina vizionirski pričao, pretvorio si u djelo. Hvala i vama, poštovani gosti, koji se došli da zajedno proslavimo 50. obljetnicu Limene glazbe. Mi to znamo cijeniti. Pa i hvala vam što ste me trpili. Hvala. Svima onima koji su čuli da imamo razloga i
gdje će razbiti oči. 50 godina nije malo. To je zrelost, to je pola stoljeća, to je zlato, zlato doba, tako kažem, zlati bil kad neko 50 godina je zajedno. A ovdje su generacije 50 godina zajedno. Ovdje ja vidim, ja mislim, drugu i treću generaciju, znači unuke, čeri, sinove, oni koji su davne 74 ili nekad kasnije bili dio limene glazbe. I to je velika stvar. Velika je stvar, jer limena glazba je osigurala nešto što nije lako. Pogotovo nije lako bilo u našem kraju tih 70. godina. Limena glazba i ljudi koji su je tad pokrenuli, koji su je tad doveli u Novu Bilu i rade sve ono što je trebalo raditi, nabave instrumenta, dovoljno ljudi koji će naučiti, su učinili veliku stvar, jer su ovoj djeci, njihovim očevima, djedovima osigurali ulaz u jedan veliki svijet. A to je svijet kulture. Svijet glazbe, osigurali su da ova djeca izvode skladbe, najveće skladbe, da znaju to. Da nam uveličaju mnoge i mnoge trenutke. Svi mi, kad za neki događaj ističemo da je bio dobar, ne kaže nastupila je limena glazba, oni su odlepili. I to na tom događaju daje značaj. I on jest veći. Jesna žena. Osigurala im je ono što je jako dobro Marinko spomenuo. Imamo ovdje generacije jako dobro obrazovane djece i mladi ljudi. Jospije, doktor znanosti, mislim, iz glazbe, niči da nije sam on. Ovo su, jednostavno čitavo područje je postalo dobro glazbeno obrazovano i jako kulturno prosvjećeno. I to se priča. U Novoj Biloj i tim selima oko Nove Bile, ovdje ja pripadam, se govori i priča da to područje daje jako kvalitetnu djecu i da je to područje na glazbenom nadalje. Tako da možemo reći da oni koji se dešete krenuli, izdržali se ovo, nije to samo bilo krenuti, trebalo je držati ovo. I dobro je to Maniko znači zahvalio svim onima koji su pa i najtežim vremenima, kad nije ni blizu bilo razmišljati o glazbi, o kulturi, o nekakvoj umjetnosti, kad je bio rat i poratno vrijeme, neko rekao ne, sve će ovo proći, a kultura nikad ne gubi na vrijednosti. I održali su i osigurali su nam da je to ono po čemu nas prepoznaju, da je to ono po čemu sam i ponosio. Budem za božićni koncert koji nam limena glazba, to je jedan od najljepših događaja koji vjerujte imam priliku biti. Uveliča nam te dan. Jednostavno to tako dobro urade, svi se ponosimo iz tega. Tako da, da vam ne pričamo. Ima jedna dobra stvar, ova monografija. Znači ja ovdje počinjem govorim da trebamo pisati. Svi mi koji nešto radimo i svi mi koji nešto radimo, trebate ostaviti trag iza sebe. Da neko može čitati. E sad, monografija sam puno nekakvih činjenica stavljene u ne znam događaja. Ova ima još jednu dobru stvar. Ona je prilično dobro konceptualno urađena. Puno je ljubavi tu. Tu ova djeca, oni govore o limenoj glazbi, govore o svom iskustvu. I vidi se ta ljubav prema limenoj glazbi. Znači, uzmite ovu monografiju, nek bude dio svih vaših nekakvih knjižnica, nek bude kod vas. Jer jednostavno, treba i čuvat i limenu glazbu, treba znati šta ona znači i treba joj nastav pomagati na svaki način. Dolaz na nastupe, davat svaku materijalnu pomoć, kako što može i kako može, da velika je ovo stvar. Velika je ovo stvar za jedno područje koje je nešto posebno veliko i posebno značajno. I ono što mi je drago, to je ovo Marinko fino postavio, drago mi je da to jedno područje Nova Bila postaje centar, ne samo kulture. Ona jednostavno što nema, ti ljudi dole naprave. Naprave kulturu pa bude centar, ne znam, pa zdravstva, pa nema škole, naprave škole, pa bude, ne znam, centar gospodarstva i to je dobro. To je odluka vrijednih ljudi, ljudi koji imaju, znaju svoj pravac, ja im čestitam na to. A svima vama koji ste dio limene glazbe, Ostrica, želim vam, evo, sretan, 50. rođendan koji je bio neki dan, želim vam da budete tako dobri i još bolji i da, ako Bog da, evo, zajedno slavimo i dijamanti ide sljedeći, evo tako, 70 je to, i da jednostavno budete to što jeste i da budete bolji. Čestitke Ostrica i svako vam dobro. Tako vas vidimo, hvala vam. Ovo je priča o velikom jubileju.
časom počasnog člana dodjeljuje se četvorici mladića. Ja ljubazno molim da mi se na pozornici pridruže gospoda Željko Nakić, Dragan Majo, Marinko Matošević i Dragan Čido. Ovoj četvorici mladića poručuje se povelja Zlatna povelja udruženja sa statusom počasnog člana. Prije točno 50 godina, kako rekao ova četvorica mladića, imali su točno onoliko godina koliko danas ima naš najmlađi član orkestra, Filip Matošević. Filipe, molim te dođi. Mislimo kako ne postoji ljepša simbolika, a da oni najmlađi odlikuju one najstarije koji su im dali i čuvali orkestar svih 50 godina. A oni moraju čuvati orkestar barem još 50 godina. Lijepa, ja bih rekla, sveta simbolika danas. Međutim, jedan od naših članova, od naših zlatnih mladića, nešto bi želio kazati. Možemo li dobiti mikrofon od tehničara? Joško, dodaj na mikrofon. Glazbenici, morate biti spremni kao vojnici. Dobro. Dobro, može i tako. Izvoli, Dragane. Zahvaljujem se, Anjeli. Ja bih iskoristio moment, jedan ovako svečanog trenutka, da prvo prije svega da pozdravim sve uzvanice i sve glazbenike, bivše i sadašnje. Imam zadovoljstvo da uručim prigodne poklone dvojici naših glazbenika, predsjedniku i tajniku glazbe, Marinku Matoševiću i Draganu Čini. Dragi Marinko, dragi. Hvala vam na vašem ogromnom doprinosu ovoj glazbi. Zahvaljujući vama, glazba je opstala i postala ono što je danas. Ostanite s nama na pozornici. Zlatnu povelju će također dobiti naš kapelnik Josip Popović. Zajedničku fotografiju sa vašim zahvalnicama i poveljama. Mladost na koljena. Kako bi se vidjeli, tako je, iskusnije kolege. Molim fotografa da ovo ovjekovječi, a publiku da pozdravi velikim pljeskom. Mislim da nema boljeg trenutka da se zahvalimo onima koji su uvijek uz nas i koji nas pomažu naš rad, a to je najprije općina Travnik. Zato...